Evo da vidite kako je ovaj Frankston popularan i ovaj kišoviti dan. Evo dolazi ekskurzija iz osnovne škole Nikola Tesle i Zdravke Čelara, jeli ovdje u posjetu Frankstonu. Evo gore naprijed učiteljica, jeli, koja vodi ovu ekskurziju. Znači djeca upoznavaju svoju domovinu da bi je što više voljela. Danas je kišovito, međutim to ništa ne smeta, jel? Ovim našim pionirima da posjete Frankston. Znači u Frankstonu se ima šta i obići. Evo upravo razgledaju našu Ukrinu, jel? Evo ovdje je dole naša Ukrina, vidite. Oni tu razgledaju našu Ukrinu. A vjerovatno će ići poslije tu negdje i ovaj Frankston jahting klub na ručak. Evo sad su obišli taj dio. Vidite, evo Ukrina, danas je voda u redu. Za škobalje je u redu, jel? I za ribare. Evo ga, vidite kako mašu, vidite. Evo mašu, vidite. Evo. Eto toliko i danas iz kišovitog Frankstona i posjete ekskurzije škole Nikole Tesle i Zdravke Čelara. Zdervente, normalno.